Vjerojatno svi imamo nešto što bi voljeli promijeniti u svom životu. Možda se više kretati, možda manje jesti, možda više čitati. Pitanje nije želimo li se mijenjati, nego je pitanje zašto željena promjena toliko kratko traje. Zato smo za naš book club u listopadu izabrali knjigu Atomske navike Jamesa Cleara. U knjizi se ne govori o tome kako imati više volje, kako biti više discipliniran ili kako sebe natjerati na nešto. Ona postavlja jedno puno zanimljivije pitanje. Što ako velike promjene u životu nastaju iz vrlo malih, gotovo neprimjetnih navika koje ponavljamo u svakodnevnom životu? Autor tvrdi da nas u željenom smjeru ne oblikuju veliki zaokreti, nego upravo te male navike koje su toliko nevidljive i neprimjetne u svakodnevnom životu da su postale dio našeg identiteta. Na Book Clubu nećemo samo razgovarati o knjizi, nego i o tome kako željene promjene implementirati u svom životu i kako da ova ideja ne ostane samo još jedna dobra ideja. Ako želite da vam promjena ovaj puta stvarno potraje, pridružite se razgovoru. Informacije o terminima i prijavama možete pronaći u opisu ovog videa.